Ja bi radio. Dobro. Danas si ti rekao jednu veliku stvar koju teško da bi mogli i veliki kustosi poput ovog čarobnog zidića tako neku esencijalnu stvar reći. Rekao si kako ove slike, ja se sad ne sjećam se šta si rekao, podsjećaju na hladni rat. Jer su ti filmovi nastali u vrijeme hladnog rata. A ovo sada nije hladni rat, ovo je postao ledeni rat. I mislim da je to jedna tvoja ta rečenica bila dovoljna da uopće opiše tu atmosferu u kojoj sada imamo, a ima jedna divna koincidencija da najviši doseg je postigao čovjek koji sad u ovo vrijeme ima otvorenje izložbe. Tu korak mjesta, u Osijeku, Julije Knifer, koji je potekao iz Osijeka i stigao je do nebeskih visina. Tako da je zgodno da u isti čas, zato tu bi vrvilo puno od publike, ali svi su otišli da se vide na toj velikoj izložbi. Neki ipak nisu ovdje drugosti. Šalim se, neki su i ostali. To je, valjda nije slučajno da ta jedna mlada zvijezda i jedna zvijezda vječitog sjaja imaju isti dan izložbu. A ova izložba podsjetit ću na čovjeka koji je bio klošar, koji ja i ne priznam za života i on je postao zvijezda. A on je rekao, život je film, Tomislav Gotovac. I mislim da u ovo vrijeme ljudi traže bijeg i stvarnosti u filmovima. A i tada su valjda tražili. I u tekstu koja priča kolegica, priča kako to podsjeća na Woody Allena, da je Woody Allenovski, je taj pristup. Ali možda samo u nekakvim filmovima gdje on koketira, igra se sa stvarnošću i iluzijom. A to je Purpurna ruža Kaira, gdje ljudi izlaze i ulaze u film. To je fantastičan film, a ima jedan gdje on naravno bio tada romantičan i užasno zaljubljen i za koje je dobio Oscara Annie Hall, koji je u stvari baš taj veliki glamur. To što se tiče Woody Allena. Onda ima divna priča što je, može samo katalog. Čekaj. Suzana, daj dođi ti do pisala. Ženska je pisala, Suzana, aj molim. Evo, tu ti je Tonko Marojević. Vrlo važno, ovo je užasno važno. Svaka se mogućnost izraza iscrpi i pokušavaju se prići s njoj suprotne strane. Pop art je bio takva reakcija na estetizam i elitizam. Za mene on bio šok jer sam bio naučen na visoki modernizam, na paradoksalnu ljepotu en formela, a on je unio rugovu i efemeriju u umjetnost. Opet, ne mogu reći da je uvijek banalan, to je vječna dilema. Pa nije dilema. Postati umjetno se mijenja kao i ljudi, tako da nije čudno da su ti ciklički krugovi. Pa nije. Tu su ove skice, to su ovi preteče tih, ti mali kolaži su meni ono mili i divni. I mislim, u ove manje stanove se mogu staviti, a već se mogu staviti u galeriju. Ništa, ne bi vas htio mučiti, htio bi reći da uživate u ovim slikama i u filmu. I ništa, tako, izložba je što se mene tiče, jako lijepa, intimna, kolega će sada imati čas da otvoriti. Ja vam se najbolje zahvalio što vi zbilja predstavljate. Ozbiljno, kad ovo se ovo je prava ona publika, koja voli ovaj grad, koja voli ovu galeriju. Ova galerija će još malo postati starica svoji, a ona neće, ovo malo jača, dao sam 50 godina. Mislim, u tom vremenu će ona biti takva. Druga stvar, vidim, imao vas sa sela, kolega koji dođe sa sela, a imao ovi koji
koji su, aj tako, ovo sezonski, čega, rodijaci, oni što slave drnete i koje šta drugo, a ovo su pravi ljudi koji vole Vinkovce, vole ovaj grad i vole vidjeti za Boga šta se dešao pratu ove galerije. Meni je drago, ja kad sam mislio, ja sam bio ovdje dolazio po pričama šta se ovdje dešava, tako ovo izložba. Pa meni je bilo drago da sam ja na neki način ugodno iznalazio s ovom izložbom, a to da vam kažem od kada je svijeta i vijeka. Slikar je slikao, kipar kipario, grafičar je nekako radio svoje kako je radio. Znači tamo ljeto, kist, grafički alat i tako dalje, pa se stvarao razvoj i tako. Međutim, ovdje smo zatečeni sa nečim vrlo, vrlo zanimljivim. Pogotovo mi koji imamo, ajmo reći, 60-70 godina, pa to je malo vrlo zanimljivo ovo gledati. To je kao da pamećite po nečim albumima, po nečim zaboravljenim uspomenama, po nečim djevojačkim, pa čak ako je neki momak bio sentimentalizam, tako neki upomenimo albume i tako dalje. Pa je to ukrašavao kako je ukrašavao, pa se to negdje zagubilo negdje po tavanima i pa se to nekako vremeno vreme negdje isplivalo na površinu, pa kad dođe neku drugu staru, pa kad to nađe, pa na čovjek postane malo sjetan za i takve stvari. Što je najbolje u vašim muzejima za takve stvari, u vašim gledama. Međutim, ja kad sam ovo vidio, ovdje je umreženo vrijeme nekih čudesnih obala, čudes spoj čovjeka koji sa vremenom razgovara. Ona razgovara sa svojim, ona apsolutno nije zanemarila smisao te fotografije, ali isto tako dodala je svoja razmišljanja kako bi to bilo, šta je to. To je neka čista igra poetičnosti. Inače, danas sam ja to otplivao u jednom segmentu što se zove dosjetka. Pa se tako dosjete ljudi nekom znaku, ovom, onom, inače po znakovima je jako znalo puno strati ljudi po znaku, kao možete reći, kao što je to i petokraka, kao što je to kukasti križ, pa i sami križ kojim se mi molimo i tako dalje, o sad čuska i tako dalje, jer Isus bez korpusa, odnosno križ bez korpusa i nije ništa. Ništa, obična ritka, prava za ubijanje i ništa više. Znači, po tim znakovima se svašta znalo dešavati. Međutim, njeni znakovi, razgovor sa ikonama filma, ono to tako radi, negdje se poigrava od nečeg ozbiljnog do nečeg tamo dječjeg, znate, ljudi se potvaraju, ko kakve saradinice, znate, jedan dječji pjev razmišljaju. Tako da, kod nje ne umire ni sadašnjost i djetinjstvo, a vjerovatno ni sutra, samo ovako i umjetnosti, da bi se ostalo sa ovakvim razgovorima, da bi se stekao takvog razmišljenja, to treba vremena, to kao što ima to neki niferove. Samo tu treba izdržati. Da li, ja mislim da kad gledam ta razmišljanja, da to neće biti tako, ali međutim ja vam kažem da ovo što ja vidim, to je mene dovelo ovako do, ne čini me baš razdušnim, pa mi je drag. E se sjetiš oni ljudi koji su nekada igrali ti crno-bijeli filmovima, a crno-bijeli film je ipak više dostignuće od ovog obojenog okolitičkog. Daleko, daleko više, zato što daje, jer to je grafika koja daje više karaktera glumcima, a ona je taj svoj svijet pojačala, ona je dala nekakvu odru, nekakav smisao, nekakav svoj ritam razgovora sa vremenom. Tako da bi više ove gledanje na masi, ja to nisam mogao prije vidjeti, ali to je meni tako ostavilo jedan dojam da mi je drago da je ona došla u naš grad i izložila. Ako što vidite, čak imate oni američki brutaliteta, ovi mreži, oni dizalica, oni pa to lijeva, to možda ko se krenula torbica s jednom komadu. Pita je koliko to na željezu, jer međutim, ja sam vjerovan da je to meni nekako osvježenje u našem gradu, da galerija, pored svog gordog posrtanja, zna u svom bodeiku svega i svačega, imam neku ovakvu lijepu, dragu izložbu,
dragu izložbu koja se vam dao počati od Uskrsa, da ćete uvijek ćete u sebi osjećati neko daleko sjećanje i kad izađete iz ovih prostora na ulicu, sigurno nećete biti ravnodušni šta ste vidjeli, šta ste doživjeli, da ste bili na bar malo vremena vraćeni na neke daleke obale, da bi svakodnevnom obalom krenuli dalje.